huliganizma u Grčkoj, koji javno poručio Andreju Plenkoviću da šteti svojim porukama hrvatskim državljanima kad govori da zna kako će rješenja, tražili su odvjetnici Grčki od Plenkovića da se više ne petlja u priču. Dakle, nisam pratio tu temu i nemam tu posebnih komentara, samo znam da nije dobra poruka da navijači umjesto da idu gledati utakmice odlaze na takva gostovanja sa stisnutim šakama. Mislim da to nije dobro. I ne znam zašto se mi svi čudimo, to se jedino valjda u Hrvatskoj može dogoditi da neko nekog prebije i da neko sudjeluje u tučnjavama, a da ne završi u zatvoru. To su svi normalnim modernim europskim zemljama događa. Znate, kad dođete u tuđu tu zemlju i kad dođete umjesto da navijate, dođete sa stisnutim šakama, obično završite u zatvoru. Griješi li onda premijer što govori o našim dečkima, odnosno da je ministar Grbić radno govori o našim dečkima, ali što najavljaju dobre vijesti vezano za uhićene huligane? Pazite, to jesu naše dečke i mi se kao država trebamo bazirati na to da naše dečke pokušamo izvući. Međutim, ti naši dečki, to je jedna otegotna okolnost, ti naši dečki su tamo nešto se igrali sa stisnutim šakama. I to raditi u tuđoj nekoj zemlji, pogotovo zemlji koja je malo restriktivnija po tom pitanju od nas, nosi određene negativne posljedice. I zato tu treba biti razuman, racionalan, treba pomoći svakom našem građaninu, pa i dečkima koji su se malo zaigrali na tuđem području. To će biti poruka svim navijačima da ono što se možda u Hrvatskoj tolerira, ne tolerira se negdje drugdje.